Dobar večer, lijep pozdrav svim gledateljima Dijadora televizije i gledate emisiju Šahmat iz našeg studija u Zatru. Večera ćemo malo razgovarati o demografskoj obnovi prvenstveno u općini Poličnik. Znači, to je općina gdje demografska obnova je, možemo reći, u punom zamahu, a jedan od ljudi koji je zasigurno zaslužen za to je gospodin Davor Lončar, načelnik općine Poličnik. Dobar večer i dobrodošli. Dobar večer vama i vašim gledateljima. Jučer, znači u ponedjeljak, otvorili ste nove prostorije do gradnju vrtića, između koji se nalazi Murica Brišao, na toj lokaciji, znači sa novih više od 700 kvadrata za djecu predškolske i jasličke dobi. Upravo smo jučer završili gradnju četvrtog vrtića u općini Poličnik. U ovom momentu imamo 176 upisane djece, što Poličnik, što Murica. Znači, nemate djeteta u općini Poličnik koji sad ne može pohađati dječji vrtić. Od jasličke dobi do predškolske dobi. Da. Kažu da je već rasprodan, da tako kažem, u šali, da je već popunjen, iako tek kreće zapravo ta nove prostorije sa radom u siječnju. Pa upravo dolaskom novih obitelji na područje općine Poličnik su se događale ove stvari gdje je rasli broj djece. I zahvaljujući mojoj ravnateljici, koju ovaj put moram isteći, koja je pratila cijelu situaciju, gdje je zajedno sa mnom smo donijeli odluku da možemo projektirati dječji vrtić i zadovoljiti sve te potrebe svih ljudi koji i domicilno koje je bilo i oni koji su zapravo tamo stigli na područje općine Poličnik. U ovom momentu, još jednom ponavljam, svi koji prije nisu mogli koristiti dječji vrtić, danas imaju mogućnosti da u siječnju mjesecu, tamo negdje početkom 10.1. će moći zapravo koristiti svi dječji vrtić. Isto tako moram kazati da je to negdje na području općine Poličnik imate od jasličke dobi do studentske dobi 970 korisnika proračuna koji općina sufinancira redovito i mjesec u mjesec. Kako studente, tako i jasličku dobu. Znači, nema demografske krize u općini, nikako? Bogu hvala, za sad ne. Ono što čekamo u ovom momentu, a to je upravo popis stanovništva koji se dogodio nedavno, a po prebivalištu ljudi koji su se upiše zapravo po evidenciji MUP-a, je došlo 1250 novih ljudi od zadnjeg popisa do danas u općini Poličnik. Zašto je to tako? A isključivo rezultat komunalnih ulaganja u opremanje svih 10 naselja područja općine Poličnik. U ovom momentu nema naselja u općini koje nema osnovne potrebe za život, a to je voda, struja, nogostup, cesta, javna rasta i sve ono što je nužno da bi se normalan život mogao odvijati na tom području. Još jedna stvar, što se tiče zdravstvene skrbi, imamo dvije zdravstvene opće ambulante i dva stomatologa. Što se tiče škola, imamo 8 škola, znači 7 područni i centralnu Poličniku koja je izgrađena za rad u jednoj smjeni. I ovim putem smo godinama tragali za tim načinom kako to zapravo sve izrealizirati. I moram istaći i potporu i županije i svih vlada Republike Hrvatske koji su nam u sva naša nastojanja, programe i planove bili na usluzi. Što se tiče samog vrtića, možemo reći da je to uistinu pohvalno. Koliko sad negdje oko 180 djece potpuno zbrinjava? Ili? 176. Da. Znači 176 djece u ovom momentu će koristiti ova 4 vrtića na području općine Poličnik. Po trendu dolaska u općinu Poličnik, još jednom naglašavam, bio bi sretan da se dogodi u sljedećih 5 godina još jedan vrtić. Bravo. To bi bilo ono stvarno. Ali ima jedna ideja koju sam, ne znam, zadnji put sam možda to rekao isto u vašoj emisiji, a to je da potenciram gospodarstvenike, da izgradimo još jedan vrtić, općina će izgraditi projektnu dokumentaciju, dati zemljište, dati komunalne priključke i voditi brigu oko troškova rada vrtića. A njih ovim putem pozivam da svi s područja Murice, Poličnika i svih gospodarstvenika, svi zajedno se uključimo i upravo izgradimo još jedan vrtić, ali isključivo za njihove potrebe. Da, to bi znači bilo djelatnici ovih gospodarskih zona, jel, vaših, koji bi dolazili na posao, usput ostavljali djecu u vrtiću, jel, i kupili ih tamo po završetku posla. Upravo to, znači, svaki djelatnik u zonama koji zapravo dolazi kod naših gospodarstvenika, bi ostavio svoje dijete, prilikom povratka kući uzeo svoje dijete i to je ono što nije to samo na području. To je ideja koja nisam ja sam izmislio, nego je to ideja koja je preslikana, mogu reći, sa zapada, ali pozitivna ideja u kojem zašto ne izaći u susret ljudima koji
rade na tom području, koji na kraju doprinose razvoju općine Poličnik, a i kroz prihode kad je u pitanju osobni dohodak. Što se tiče zapošljavanja, jel, možemo reći ova demografski boom ili obnova, jel, potreba za vrtićem, donijela je i radna mjesta nova. Zaposlili ste nekoliko odgajateljica u vrtiću ili teta, kako bi mi volimo reći. Tako je, primili smo nove tri tete i četiri teta na određeno vrijeme. I još uz to će biti jedna žena koja će zapravo čistačica ili koja će pomagati u radu i prilikom kuhanja djece vezano za rad u kuhinji kao pomoćna kuharica. Ovdje moram naglasiti da je u novom vrtiću upravo za potrebe hrane djece u vrtiću jedna nova kuhinja, jedna najmodernija kuhinja koja ima sve, ne samo za tih 176 djece, nego da se mogu čak i više spremati ručkovi za određene duge kategorije naših ljudi, ali o tome razmišljamo, vidjet ćemo situaciju sad kad krenemo s vrtićom, da li će to biti zapravo moguće, koliko to bude moguće. Moguće je, neću reći 100%, da krenemo upravo da se dogodi da spremimo ručkove za naše starije nemoćne, odnosno socijalne slučaje. Odlično. Znači, mogu spomenuti primjerice da još jedna općina ima svoju kuhinju, zapravo restoran, to je općina Vir i svi djelatnici, jel, komunalni u okviru općine tamo imaju topli obrok kao, jel, 30 godina ranije, jel, što je bilo sa radnicima. Nisu mislili za svoje djelatnike, nego isključivo za naše stanovništvo koje je po teškoćama, da budem iskren, imate ljudi koji imaju prihoda, imate ljudi koji su samci i kojima bi ovo možda dobro došlo. Da se upravo kroz ovaj rad u kuhinji može njima svakodnevno osigurati topli obrok. Da. Što se tiče samog vrtića, to je sad prostor od nekakvih 1100 kvadrata, jel? Znači 700 i nešto je nadograđeno. Tko je pomogao u sufinanciranju vrtića? Vrtić, to onaj ranije vrtić i ovaj novo sagrađen, ima otprilike malo manje od 1100 kvadrata. On košta malo manje od 8 milijuna kuna. Danas sam čitao da je to 6, nije, malo manje od 8 milijuna kuna. Od toga nam je Središnji ured za demografiju i mlade pomogao u iznosu 750 tisuća kuna, Županija Zadarska 100 tisuća kuna i Ministarstvo regionalnog razvoja 400 tisuća kuna. Sve ostalo je općina sama sufinancirala na način da se zadužila kod poslovnih banaka u dugoročnom otplatnom kreditu od 1,26 kamata, što je stvarno povoljno i na taj način smo zatvorili tu financijsku konstrukciju. Što se tiče rasta cijene, neki su naveli 6, možda je to bilo planirano prije, znamo da je građevinski materijal poskupio barem 30%, ako se ne vjeruje, ako ne 50%, što zasigurno je poskupilo cijenu same gradnje. Vi ste u pravu. Što se toga tiče, vidi ste na tržištu da je došlo do povećanja jako puno cijena građevinskog materijala i to svih vrsta. I ono, bilo je na mene pritisaka da budem iskren da sa sadašnjim izvoditeljem koji radi na tim radovima raskinemo ugovor. Međutim, nisam pristaša takvih raskida da se to dogodilo. Primjer je, meni je žao što je to tako u Poličniku dogodilo, gdje su to traju sudski sporovi. Ko zna kad bi vrtić bio završen. Ovako je rok bio produžen mjesec i pol, dva, ali smo sad u konačnici zapravo svi zadovoljni. I ja kao, evo, čelni čovjek ove općine, kao moji djelatnici u vrtiću i ono što je jako važno i svi roditelji, da mogu svoje dijete donijeti i dovesti u vrtić. Kaže se, jer što se tiče obitelji svih, ne samo mladih, da ljubav ulazi kroz želudac. Znači, za dobar brak, za dobru obitelj, možemo reći, potrebno je i zaposlenje. Gospodarska obnova, možemo reći, također, jel, u općini Poličnik je uznapredovala puno i stambena zona koju ćemo također poslije. No, bez samoga posla ljudi ne bi mogli raditi više djece. Jel danas dijete, jel, u šali kažemo, jel, po glavi djeteta, skupo je imati više djece, nažalost. Takvi su trendovi. Iako, ruku na srce, nije to toliko loše da bi se ne bi moglo događati i bolja demografska obnova nego što to u ovom momentu, ne samo kod ono općine Poličnik, šire bi trebalo biti zapravo. Svi od nas smo imali obitelj, svi imamo obitelj, znamo da su to poteškoće, znamo da su to iziskivanja, ali bez ljubavi prema toj djeci, vjerujte, sve možemo raditi, ali ako nemamo ljubav za svoje obitelj, svoje djece, to sve ovo što dobro dođe za sufinanciranje, pomoć, je u jednu ruku fale vrijedno, međutim,
u svakom slučaju se obitelj mora više posvetiti svojoj djeci posebice, a posebice odgoju. Da, zasigurno je odgojno. Kažem, naši stari, naše bake i djedove su imali po 7, 8 djece, 10 čak neki, što danas je gotovo nemoguće. Jel? Ali u ono vrijeme se moglo. Upravo sam rekao, čim je ljubav za obitelj jaka, onda je i obitelj čvrsta. Onda je i sve ovo samo od sebe dođe u jednom valu koji je pozitivan. Tako da ovo što mi činimo kroz sufinanciranja pomoći našim obiteljima, to je, još jednom kažem, hvale vrijedno. Međutim, ljudi ne mogu očekivati samo taj dio. Moraju se i sebe žrtvovati da bi se ovo bilo u konačnici što jedno što drugo na boljitak njih kao obitelji i nas, da budemo zajedno su u jednom žrnju ili u jednoj su ljubavi za razvoj, odnosno za potrebe te djece. Naravno, sve ovo ni pomoć obiteljima, ni vrtići ne bi bili mogući da općina Poličnik ne raste gospodarski. Nekoliko poslovnih zona, ljudi koji dolaze i naseljavaju se u vašu općinu, što je, možemo reći, rijetkost osim za velike gradove. Pa 97. sam tada osjetio da će doći do preseljenja velikog dijela gospodarstva s područja grada Zadra. Igrom slučaja sam bio prvi, odnosno moje kolege i općine novonastale koje su bile možda čak i bliže do grada. Ali taj ciklus mi u početku čak nisu vjerovali moji najbliži. Međutim, iz godine u godinu se to razvijalo, planiralo, kroz programe se zapravo apliciralo i prvi rezultati su dani 2005. Kad se u konačnici vidjeli smjernice tog razvoja gospodarstva, do danas, da nije to gospodarstvo općine Poličnik, vjerujte, mi je bili jedna među najzadnjih općina u Hrvatskoj. Kao što ste bili u šali, možemo reći, neki dijelovi, jel, vaše općine su bili u bivšoj Jugoslaviji jako zanemareni. Ne da smo bili zanemareni, nego smo bili protjerivani, da budem iskren, nismo apsolutno imali ništa. Niti vode, niti struje, niti nogostupa, niti javne raste, niti prometnica, ništa, apsolutno nismo. Danas evo, srce mi je puno kad to kažem, danas, malo prije sam to rekao na uvodu, da imamo sve ono što je nužno za život. I upravo ta opremljenost naselja je privukla i druge ljude sa drugih sredina da jednostavno dođu u općinu Poličnik. Ali nemamo pravo stati, nemamo se pravo u općinu zatvoriti, nego sve ovo što radimo, a posebice razvoj gospodarstva, ona nam daje i financijsku stabilnost i mogućnost daljeg razvoja. Ja nikad u ovo mojih godina, a dugo sam već tu, nisam planirao proračune na nekakvom napuhivanju sredstava. Evo, proračun kad sam ja došao u općinu je bio manje od 1 000 000 kuna, danas je proračun, ali realan proračun, između 27 i 28 milijuna kuna. Pogledajte kako je to, i uvijek sam težio samo financiranju, samo održivosti, sve ovo što sa strane od centralne vlasti, odnosno države, putem svojih projekata dobijemo, to je samo hvale vrijedno i poboljšava ove naše zapravo potrebe, uvjete koje mi imamo za cilj, imamo za potrebu i na takav način se mi zapravo i vladamo. Pisati iznose, a ne ostvarivati i da to narod ne vidi van na terenu, nema apsolutno, po meni nema nikog smisla. Na tome ja sam uvijek realan čovjek, uvijek se drži ono što mogu, koliko mogu, toliko radim, toliko se pokrijem i to je po meni isto koje moje vlastno biti. Znači, kao stari ljudi što su govorili, poklije se s dekom koliko možeš. Tako je. Što se tiče poslovnih zona, one su postale premale. Što se tiče zemljišta. Znači, vama je potrebno zemljište koje je većinom u državnom vlasništvu da bi se zone mogle širiti, znači da bi dolazili novi investitori i otvarala se nova radna mjesta. Evo, malo prije nego što sam došao u vašu emisiju, sam imao dva susreta sa dva velika gospodarstvenika. I upravo razlog zašto to nismo do sad već izrealizirali je državno zemljište, odnosno vlasništvo države Hrvatske. Ovim putem, i ne znam više po koji put apeliram, u ime svih mojih kolega načelnika i gradonačelnika, ne samo ove županije, ne diljem Hrvatske, da se zemljište koje je po prostornim planovima svih općina i gradova predviđeno, ali još jedno ponavlja, isključivo za gospodarski, demografski i drugi razvoj, dodijeli općinama na trajno vlasništvo za upravljanje. Pozivam sve koji o tom odlučuju da na ovaj moj apel sagledaju, jer ja sam duboko uvjeren da razvoj naše države u konačnici, ukoliko se to dodijele općinama i gradovima uz rigoroznu kontrolu, će dati daleko veće rezultate u razvoju nego što je to danas.
Još jedno, kažem, malo prije sam došao tu u razgovoru sa dva velika gospodarstvenika. Na području moje općine u sljedeće 3 godine dana bi se trebalo investirati više od 1 milijardu kuna. Pogledajte samo koja su to sredstva. Zemljište ko zemljište je opremljeno, spremno, a općina Poličnik ne može riješiti zemljište. Tako da... Je li je u državnom vlasništvu, znači, upravo, još jedan je u državnom vlasništvu. A zašto je država, oprostite, toliko spora, znači, u dodjeljivanju tog zemljišta koje može oplemeniti cijeli kraj? Upravo na vašom, eto, pitanju se godinama borim protiv toga da uvjerim netkog da zemljište koje je planirano za isključivo za razvoj, isključivo za dobrobit države Hrvatske, mora ući u jedinice lokalne uprave. Nema tog investitora koji će otići u centralnu vlast ako želi ulagati u općinu Poličnik, Bibinje, Sukšan i tako dalje. Prvi kontakti su upravo načelnica općine i gradonačelnica. I percepcija je zašto to nije u centralnoj vlasti. Zašto bi to uopće bilo u centralnoj vlasti? Nisam ja protiv centralne vlasti, mi pada na pamet. Ali isto tako, slušaju sve gospodarstvenike koji žele ulagati svoje sredstva, pa ne može mu Davor Lončar u ime općine Poličnik reći nešto drugo osim ono što ima po planu. Ili ne mogu ja reći investitoru da gradi, ne znam, u Vinkovcima nekakav pomoć, koliko on da živi u Poličnik. Prema tome, to su razlike koje moramo svi sagledati. Znači, ništa meni koje osobi, koje čovjeku ne treba, nego bi treba to zemljište za gospodarski razvoj, upravo za opću pomoć državi u razvoju, jedinice lokalne uprave, jer kroz ulaganja se stvaraju prihodi ne samo za jedinice lokalne uprave, nego i za državu u konačnici putem PDV-a i svih ostalih drugih davanja. I to je, i to gospodarstvenici, posebice ljudi koji dolaze sa zapada, ne mogu shvatiti da se mi borimo godinama da dobijemo to zemljište. Jedan od investitora koji je zasigurno zainteresiran za Poličnik, znači za doći u poslovnu zonu, je i Cromaris, koja je velika hrvatska tvrtka. On je bio zainteresiran, da budem iskren. Da. I upravo zbog problema zemljišta koje je... Je li njima određena kvadratura je potrebna? Oni, pa gledajte, svaki gospodarstvenik koji želi ulagati zna koliko njemu treba površina, zna koliko će biti njegov objekt, zna koliko će se zaposliti, zna koliko će uložiti. I on se to drži i ono što je jako važno, njemu je svaki dan bitan, njemu je svaki sat bitan. Ako on gubi dnevno na neulaganju, na neinvestiranju, ja razumijem te ljude, svaki dan sam s njima u razgovoru. Svaki dan doživim da bi se neko od njih žali. Tako da jednostavno moramo, ako želimo imati zdravu državu, ako želimo imati razvijenu državu, mi moramo jednostavno sve te gospodarstvenike dati im šansu, ali svakako oni moraju poštivati zakone Republike Hrvatske na način da su njihove obveze onakve kako zakon propisuje. Ispuniti rokove i sve ostalo. Jel? Što se tiče tih velikih tvrtki, ima i proizvodnje, znači u vašoj poslovnoj zoni. Koliki je problem električna energija? Znam da ste imali velike probleme s trafostanicom. Znači, za, možemo reći, evo sad, metaloprerađivačku industriju, recimo, jel, navedemo to, potrebna je jaka struja. Gledajte, dugo godina se isto na tom tragu sam se borio za tu 110-ku koja je napokon, Bogu hvala, odobrena i sljedeću godinu treba krenuti u realizaciju. Znam koliko dugo se borite, zato to i pitam. Ja. I nije ta trafostanica, kako neko želi kazati, samo za područje općine Poličnik. Ne, ona pokriva, mogu reći, cijele Ravne Kotare. Od Benkovca do Nina. I to je nasušna potreba u ovom momentu za svo područje koje se nama kaza da se ona izgradi i da se ta opskrba dogodi, jer u ovom stanju kojeg imamo danas, jednostavno kočnica, jedna od kočnica da. Razvoja. Da, zasigurno. Jel, novi ljudi dolaze, znači iz drugih krajeva Hrvatske, useljavaju se u vašu općinu. Zanimljiva je i ta vaša stambena zona koju ste napravili, koja također sad treba prenamjenu u prostornom planu. Što se nje tiče, Bogu hvala, ona je već u realizaciji. Znači, dok je država prodala to zemljište u 2 navrata putem javnog natječaja, javili su se samo 2 osobe. Samo 2 korisnika. Kad je država prebacila to zemljište na općinu Poličnik, mi smo to sve prodali u jako kratkom roku. I riješili već suprojektnu dokumentaciju za opremanje te stambene zone i sad iza nove godine se raspisivao javni natječaj za opremanje komunalne komplet te stambene zone. Pogledajte koja je to razlika, zato prije kad sam govorio oko tog zemljišta, koja je razlika i vjera u te
jedinice lokalnih uprava i regionalnih, odnosu na centralnu vlast. Ja ako želim graditi kuću ili bilo ko drugi, ja moram biti siguran da će se to izgraditi komunalna infrastruktura. Jedini koji u tom momentu su zaduženi su upravo jedinice lokalnih uprava. Prema tome, prodati država zemljišta, a ne znati ko će graditi komunalnu infrastrukturu, je rizik jako velik. Ovdje postoji mali rizik, ali taj rizik nije niti blizu ovog rizika između dvije strukture vlasti, lokalne ili centralne. I mi smo obavezni preuzeti izgradnju infrastrukture. Teško je to reći da može biti gotovo za godinu dana, ali ako se ovežemo u 3 do 5 godina za, evo, sad napravim govorim, 5 km komunalne infrastrukture, to je realno, bez obzira o kojoj su općini ili gradu radi, da će se to dogoditi i da će takve stambene zone biti završene u opremanju kad je u pitanju komunalne infrastrukture. Da, i dovesti nove ljude, jel, koji će tu doći, tako živjeti i raditi, jel, po mogućnosti. Jel, jedan savršen spoj, znači gospodarski i demografski. Pa i stambene zone, one ko stambene, isto moraju imati određene djelatnosti kako su život u stambenu zonu. Jer i sve one, i tu će se naći određeni dio manji ljudi koji će naći posao u trgovini, u nekim tihim obrtima i tako dalje i tako dalje. Prema tome, i stambena zona, bez obzira gdje ona bila, mora prati život ljudi na tom prostoru, odnosno ljudi traže da to bude u tom prostoru. Spomenimo kako je i Zadar i općina Poličnik su savršeno povezani prometno. Jel? Tu je zračna luka, tu je i autocesta u blizini, jel? I luka. Jel? U Gaženici, što zasigurno dovodi nove investitore. No, jedan od problema, ostalo još nekoliko minuta do kraja, same općine Poličnik je državna cesta D8. Znači, izlazak s autoceste, prolazak automobila tamo u sezoni prođe po 30.000 automobila. Recimo preko normalnih dana po 15 čak. To su velike brojke i što je potrebno, znači što se tiče te državne ceste? Vi ste tražili na županijskoj skupštini rotor. Što se tiče tog problema državne ceste, on je danas aktualan. Da. I njega treba pod hitno rješavati na način da upravo zbog gustoće prometa i sigurnost prometa svih pješaka bi ostali sudionika u prometu, nju treba rekonstruirati. To je cesta koja je napravljena kraj 50. godine, početkom 60. elementi ceste su potpuno ostali isti do danas. Izuzev je mali zahvata koji su rađeni. Ovim putem mora reći da je sad suradnja sa Hrvatskim cestama, odnosno na ranijo razdoblje, daleko, daleko bolja. Da su se spoznaje i činjenice koje se događaju na toj dionici i nesreće koje su odgatavili, nesreće upravo rezultat nebrige oko te dionice. Međutim, još jednom ponavljam, sad moja općina sa Hrvatskim cestama stvara ima odličnu suradnju. Neke stvari smo pomakli, neke se već projektiraju, kao što je taj rotor na Murici kod Velikog križanja, kao što je projekt Baričevića za ulaz u Baričeviće i kao što je projekt Gornji Poličnik. Da, fantastično. Za ulazak u Baričeviće je uistinu potrebno nešto napraviti. Lako ga je proći, jedva se uđe zapravo u njega. Jel? I teško je izaći zapravo najveće. Preopasno ulazi izlaz. Preopasan ulaz i izlaz, tamo se događaju jako velike prometne nezgode upravo zbog nemogućnosti kontroliranja da li će iz zaseoka Borniši izaći netko na glavnu cestu. I koju se vozi malo većom brzinom. Ali ono što ističem i što potičem, a to je upravo da se za sljedeću godinu isprojektira brza cesta od Crnoga do križanja u Murici. Na taj način na čvoru ili budućem rotoru sa zamuničke strane, sa strane Briša, odnosno Nina i tako dalje, će upravo koncentracija vozila brzom cestom se rastereti i na dionici prema Brišu, i na dionici prema Zemuniku, u ovom slučaju prema Zadru i prema izlazu Zadar 1. Velika većina svih nas vozača koji dolaze iz sjevernog pravca na autoputu izlazi na Zadru 1. I tu je problem. Više od 80% vozača izađe na Zadru 1. Znači, zapadni dio županije, ukoliko bi se ovo sve dogodilo što ja govorim, bi se rasteretio i ne bi bilo guži koliko tema danas. Znači, ali u konačnici u budućnost, ja ne govorim da to treba biti gotovo za 5 godina, ta brza cesta mora se nastati do Zadar 1. Ili tražiš neko drugo teško rješenje za obilaznice, ali rješenje mora se naći, rješenje mora postojati, jer i budućnost će to pokazati. Prije nije bilo zone u Poličniku, nije bilo zone u Murici. Ujutro ja imam priliku vidjeti kad ljudi dolaze u zonu Poličnik i Muricu, to je auto na auto. Prema tome, prije smo išli svi autobusom u Zadar na posao, sad se dogodilo drugačije da dolazimo u Poličnik, odnosno Muricu. I taj trend rasta vozila
odnosno na ranije razdoblje je daleko, daleko veći, to mi svi znamo. Prema tome i moraju se stvarati uvjeti za normalno funkcioniranje, odnosno prometovanje na toj dionici. Gospodine Davore, vrijeme nam je isteklo. Hvala vam lijepa na gostovanju u večerašnjoj emisiji. A naravno želim vam i puno više djece, još više demografske obnove i znači da ta djeca imaju posao jednog dana i njihovi roditelji, znači u samoj poličničkoj poslovnoj zoni. Hvala vama, a mi ćemo se truditi sve da, evo, dok ja budem načelnik, da činimo sve za dobrobit posebice djece. Hvala lijepa. Još jedan put, dragi gledatelji, vama naravno hvala na pozornosti. Ostanite uz program Vaša Dijadora televizije, a mi vam želimo ugodnu večer.